Zagrebački trg Petra Preradovića na dva dana je postao centar domaće hrane, i to one koju su proizveli mladi poljoprivrednici. Bobičasto voće, bučino i maslinovo ulje, češnjak, sir, proizvodi od industrijske konoplje i razni likeri samo su dio ponude. Cilj je zapravo približiti našim potrošačima da kupuju proizvode mladih poljoprivrednika, da kupuju hrvatske proizvode i da zapravo pokrenemo poljoprivredu. Evo, ovaj vikend je savršen primjer, Zagrepčani imaju i svi naravno turisti priliku vidjeti ono najbolje od poljoprivrede. Sutra isto tako doručak hrvatskih farmi na trgu, gdje isto ima naših predstavnika mladih poljoprivrednika, i ovdje na Cvjetnom trgu naših 20 mladih poljoprivrednika. Osim kupnje ukusnih i zdravih proizvoda, posjetitelji prvog sajma mladih poljoprivrednika mogli su saznati i zanimljive priče hrabrih poduzetnika iz ruralnih područja. Cijela priča krenula iz hobija. To je bio baš ono hobi, ljubav prema čili papričicama se pretvorila, evo, u jedan stvarno ozbiljan posao. Nudimo većinu naših proizvoda, znači ono 20 vrsta ljutih umaka, sušene papričice, ukiseljene papričice, senfovi, barbecue umak, i imamo nekoliko sadnica čili papričica. Goran priznaje kako veliku ulogu u današnjoj poljoprivredi ima dobro odrađen marketing. Nama je brand ono sve, zato jer smo mi smo generalno jedan ono unikatni proizvod i mi smo sami morali stvarati u Hrvatskoj publiku koja jede ljuto, i tako da ono bez brenda tu nije išlo. Mi smo morali jednostavno stvoriti brend i to je stvarno pokazano kao veliki uspjeh. Obiteljsku tradiciju uzgoja ljutih i slatkih papričica nastavio je i Nandor Finta, a prije 4 godine započeo je i proizvodnju bučinog ulja. Mislim da je prepoznatljivost jako važna i kvalitetan. Jer ako imaš prepoznatljiv brend i ako je kvalitetan proizvod unutra, onda mislim da je to pun pogodak. Jedno jutro paprike sadimo, dok recimo ove golice na nekakvih 15-20 jutara. Ja, evo, da budem iskren, nekako uživam u svemu tome. Ono, je težak posao, nemaš svoje radno vrijeme, ali ako voliš to, i mislim da je to onda ok. Znam reći da se mi bavimo sa najvažnijim poslom na svijetu, a to je proizvodnja hrane. Jer svaki čovjek je danas jeo, a neke druge stvari nije koristio. Svoje proizvode na sajmu je ponudilo i obiteljsko gospodarstvo Grčević iz Pisarovine. Traženi su bili kozji sirevi, a posebno oni sa začinima poput kopra, crvene paprike i sezama. Potražnja je dosta velika jer je to jako zdravo i to su ljudi, znači, dosta prepoznali, i sad smo jako traženi. I nemamo ni toliko koliko bi trebalo imati, koliko je velika potražnja. Sami proizvodimo hranu, znači tritikala, kukuruz, i to sve uspijeva. Jedino nam je mali problem ako izađe kupavan. Javljali smo se na mjeru 6.3 i to je dobrano i dobili smo nešto novaca, tako da eto. Planiramo se još i dalje, sad ćemo vidjeti da će se biti dobrano ili ne. Iako bi se poslovica "na mladima svijet ostaje" trebala preslikati i na hrvatsku poljoprivredu, brojna iseljavanja iz ruralnih područja ne pridonose boljoj budućnosti. Mi vidimo poljoprivredu kao jednu, nam reći, savršenu granu samozapošljavanja i mogućnostima za počinjenje svoga vlastitog poslovanja agrobiznisa. Tu uvelike naravno pomažu i gradovi, i županije, i Europa sa fondovima, tako da se nadamo da će sve veći broj mladih ljudi se krenuti baviti poljoprivredom i shvatiti da su to jedan lijep posao koji se treba cijeniti. Sajam je organiziran uz potporu grada Zagreba, koji zajedničkim snagama s udrugom Humpagro pokušava motivirati mlade na bavljanje poljoprivredom. Izdan je priručnik za mlade poljoprivrednike. Zajedno radimo sajam Zimnice u kojem je zastupljen veliki broj mladih poljoprivrednika. Već ove godine će biti treća godina kako ćemo raditi sajam Zimnice sa Hrvatskom udrugom mladih poljoprivrednika. A evo, ovo danas je prvi sajam mladih poljoprivrednika u gradu Zagrebu. Puno se govori o tome da treba pomoći mladima, da su mladi budućnost. Svjedoci smo toga da se mladi iseljavaju iz Hrvatske, a ovo je jedan konkretan način kako ćemo im pomoći. Humpagro broji 230 članova. Svojim radom usmjerava mlade u poslovanju i nastoji im pomoći upućivanjem na mogućnosti europskih fondova. Mladi pokušavaju iskoristiti što je više moguće. To su novci koji su, ajmo reći, u jednu ruku i poklonjeni. Iz Europske unije što povući što više novaca, jer što više potrošimo, to ćemo u sljedećem razdoblju više imati. Ako malo potrošimo, smanjit će nam sredstva za sljedeće programsko razdoblje. Jedan od problema mladih poljoprivrednika je nemogućnost prijave na mjeru 6.1 svih onih koji su nositelji OPG-a duže od 18 mjeseci. Od 2011. godine borimo još sa tadašnjim povjerikom Dacijanom Čolosom Rumunjem
da makne se te barijere 18 mjeseci za mjeru 6.1 i da se makne barijera, pogotovo zato što smo mi jedina zemlja koja je bila 2013. ulazila u Europsku uniju, da se makne barijera od 5 godina. To je u redu ta barijera za zemlje koje su već bile u Europskoj uniji i iskoristili jedno programsko razdoblje. Ali 5 godina nas ograničava jer neko sa 24 godine možda po njima više nije mladi poljoprivrednik, što nema nikakve logike. Maltretiramo sve na europskoj razini, u Europskoj komisiji i povjerenika Hogana, bombardiramo ih s informacijama oko toga, oni su svjesni da je to veliki problem nastao. Što se tiče pogotovo tih 18 mjeseci, jer ne mogu države isto tako dok poslože sve, ne mogu natječaji ići tako, odnosno ako se jako dobro poslože, što je neka, ajmo reći, iluzija, da oni savršeno idu, ako neko otvori, znači može čak proći razdoblje od kad je on otvorio svoje OPG, to jest PG, znači da prođe to razdoblje od 18 mjeseci. Mladi proizvođači u Hrvatskoj čine 9% od ukupnog broja poljoprivrednika, što je za 2% veći prosjek od europskog. No, prema riječima Jana Marinca, taj postotak treba još rasti, jer što je veći broj mladih, to će biti bolja poljoprivreda.